Htio ulaziti u interne stvari srbijanske unutarnje politike, ali obzirom da je premijerka iz iste stranke kao i predsjednik. Mi još uvijek ne znamo s kim će se on tamo sve sastajati, hoće li se sastati s Vučićem, zašto ide i za čije interese ide tamo. Sigurno ne ide u hrvatskom interesu. Kada bih bio ironičan, rekao bih da se nadam da će Plenković u Srbiji s Vučićem ili Brnabić popiti samo dvije Coca-Cola, da neće jesti. Kao što je Vučić relativizirao svoje prisustvo na svadbi Šešeljevog sina. Dobro je da se razgovara, bilo bi dobro da se neko od otvorenih pitanja riješi, a što se tiče sugovornika, oni sa kojima mogu riješiti otvorena pitanja su dobri sugovornici. Ako je predsjednik Vučić delegirao nešto na premijerku, može i s njom. Ovako, dakle, nekoliko puta sam rekla, ponovit ću, Hrvatska mora imati diplomatske odnose sa Srbijom i odnosi Srbije u Hrvatske ključni su za stabilnost na Balkanu. Međutim, ako do sada nije išao, sada zaista nije trenutak, jer se njegov dolazak može tumačiti na različite načine, a u kontekstu prosvjeda koji imamo svaki tjedan, gdje građani zaista pokazuju jednu veliku želju i potrebu za ozbiljnom društvenom promjenom i transformacijom društva u Srbiji. Ja sam bila u posjetu Srbiji, u izaslanstvu Sabora, onom neslavnom izaslanstvu u kojem smo bili u posjetu Skupštini Republike i bili zapravo tamo dan ranije se vratili jer je Šešelj nam tamo imao reći što misli o nama. Dakle, u tom izaslanstvu sam bila ja i mi smo se vratili jer nam je on psovao majke ustaške. A gledajte, Brnabić i Vučić su dva tijela, a Vučićeva glava. Tako da u konačnici šta Brnabić govori, to je ono što je prethodno Vučić osmislio. Tako da tu ne vidim neku pretjeranu dramu. Mi dalje imamo činjenicu da oni koji su trebali odgovarati za agresiju i za kaznena djela nisu odgovarali. Mi dalje imamo činjenicu da ratna šteta nije naplaćena, a da je Srbija bez problema, da Srbija nema ove sad probleme koje ima, ona bi već bila što se tiče Hrvatske i hrvatske vlade duboko integrirana u Europsku uniju. Što reći o čovjeku kojeg je, evo rekao sam, smeta za dom spremni, smeta ga HOS, a ide na mnoge predsjednik, odnosno premijerki, koja je rehabilitirala četnički pokret. I sve vojvode koji su osuđeni, pa neki od njih i pogubljeni nakon Drugog svjetskog rata, znači oni su ih rehabilitirali. To više nisu zločinci u toj državi. Svaki odlazak u Srbiju u ovom trenutku može se tumačiti kao određen poticaj, poziv na raspravu, a samim time možda i potpora Vučićevom režimu. U trenutku u kojem je taj režim opravdano ozbiljno poljuljan i s obzirom na sve što je on činio prethodno prema Republici Hrvatskoj, ne mislim da je ovo dobar razlog i dobro vrijeme za ići u Srbiju.